Dobar dan. Ovom prilikom želio bih javno da se obratim javnosti da je danas 4,5 godine kako moja firma i moja porodica trpi bezakonje u Republici Srpskoj i gradu Bijeljina. Znači, danas je tačno 4,5 godine kako radimo na agregatu. To nema nigdje u svijetu da postoji tako bezakonje. Znači, 4,5 godine kako mi je narušena lična imovina moje porodice, mog pokojnog oca. Više puta sam se obraćao, čak sam i kod gradonačelnika Bijeljine podnio prošle godine, znači 19.4.23. godine zahtjev da me lično primi na ovu temu spora oko grada Bijeljine i Dragstesa sa Neškovićem koji je uzurpirao. Imamo presudu pravosnažnu, koja je pravosnažna i izvršna. Mnogi znaju šta znači izvršna. Znači da se mora izvršiti grad Bijeljina, to jest gradska služba, i dan danas, znači, tu dokumentaciju krije. Ja sam išao danas, znači, prije ove izjave u policijsku stanicu Bijeljina, gdje sam predao, znači, prijavu organizovanog gradskog građevinske mafije. Ovom prilikom pozivam i ostale javne ustanove da počnu rad po zakonu. Ovo nema nigdje. Ja nastavljam ovu moju borbu. Ne tražim tuđe, svoje ne dam. Do konačne pobjede, znači, idemo, ne predajemo se, nastavljamo dalje borbu. Hvala vam lijepo.